Street workout i calisthenics su sportske discipline koje uzimaju sve više maha u svijetu, pa tako i u regiji. Prednosti su mnogobrojne, a neke od glavnih su besplatno obavljanje istima i trening na svježem zraku. U našim gradovima i mjestima niče sve više tzv. street workout parkova upravo namijenjenih za uličan trening. Sve više ljudi daju prednost ovome načinu vježbanja, pored odlaska u teretanu, upravo zbog prije navedenih prednosti, ali i zbog osvješćivanja da i njime mogu sagraditi onako tijelo kako svi žele, bez nekih posebnih sprava i pomagala. Upravo zbog svega toga smatramo da je bitno znati korijene našeg sporta. Kako je nastao, zašto je nastao i kako se proširio po svijetu. Ako pitate Amerikance, oni će vam reći da su izmislili sve vezano za ovaj sport, ali to jednostavno nije istina. Povijest ovakvog treniranja i načina tjelovježbe seže puno dalje u povijest, čak u egipatsku civilizaciju. Stari Egipćani su vodili brigu o svom tijelu i pritom su shvaćali medicinski aspekt tjelovježbe. Prema njihovom vjerovanju smatrano da će im ovo zemaljsko tijelo biti potrebno i u onom zemaljskom životu i upravo zbog toga su vodili brigu o njemu. Oni su tvorci jedni od najelementarnijih vježbi poznatijih kao danas dizanje ruku, savijanje tijela gdje radi trbušni zid, odnosno trbušnjaci, istezanja, širenja nogu, savijanja koljena, to jest čučanj i tako dalje. No nemojmo se zavaravati, to su samo jedni od prvih oblika tjelovježbe, a ne sustavan i organiziran sport. Ključna godina je 480. godina prije Krista kada se prvi put spominje termin calisthenics u Polisu Sparti. Sam naziv ovog načina treniranja calisthenics se sastoji od dvije manje riječi spojene u jedno, a to su kalos, što bi predstavljalo lijepo, i stenos, što bi označavalo jaku mentalnu snagu, odnosno smjelost, hrabrost i odvažnost. Cilj ovakvog načina treniranja je bilo stvoriti lijepo i skladno tijelo pomoću osnovnih vježbi oslanjajući se isključivo na vlastitu tjelesnu težinu i gravitaciju. A vježbe su bile skibovi, sklekovi, trbušnjaci, to jest one vježbe koje poznajemo i dan danas. Trenirali su u vježbaonicama, takozvanim palestrama, ali i u prirodi, te su koristili različite stvari kao pomagala pri izvođenju njihovih treninga, kao na primjer drvo za zgibove, ali su također izrađivali svoju opremu. Cijela antička grčka civilizacija je zapravo veliki značaj pridodavala tjelesnom vježbanju. Oni su između ostalog i civilizacija koja je izmislila sport kakvog danas poznajemo, sport kao takav. Njima je vježbanje bilo kao molitva, te su oni težili postizanju što boljeg fizičkog izgleda kako bi što bili bliže svojim bogovima koji su prikazani kao ljudi izuzetne tjelesne građe. Tim činom bi pokazivali poštovanje i odanost bogovima. Osim religijskog karaktera, calisthenics se primjenjivao i kao sredstvo pripreme za vojsku. Grčki ratnici i ratnici Aleksandra Makedonskog su redovito provodili treninge sa elementima osnovnih vježbi, to jest calisthenicsa. Helenska kultura se sa vremenom proširila i na dobar dio Europe sa naglaskom na Rimsko carstvo. Dolaskom razdoblja srednjeg vijeka, razdoblja između 5. i 15. stoljeća, nazvanog još i mračnim dobom, zbog oskudnih povijesnih zapisa i dokaza, sport i tjelovježba gubi na važnosti. U središtu je crkva i duhovna dimenzija čovjeka, stoga tjelovježba i sport kao takav praktično nestaje. Poslije srednjeg vijeka dolazi razdoblje renesanse, za vrijeme koje se društvo budi iz tame srednjeg vijeka i kroz rezultat toga povećava se interes društva za umjetnost i kulturu, ali i tjelovježbu. Zanimljiva je činjenica da je većina filozofa koja je stvarala u to vrijeme naučavala da su vrhunske razine fizičke spremnosti usko povezane sa visokim intelektualnim sposobnostima. Ovo vrijeme u povijesti i njezini filozofi vrlo su važni za razvitak i širenje tjelovježbe diljem Europe. Nakon završetka renesanse, programi tjelesnog odgoja počinju se primjenjivati u zemljama diljem Europe, a gimnastika kao sport počinje se naglo popularizirati. Ovdje je vrlo važno za spomenuti kako je gimnastika upravo osnova na kojoj se razvio naš sport, stoga danas te dvije discipline dijele velike sličnosti u pojedinim strukturama. Među prvim zemljama koje se ističu po popularizaciji gimnastike je bila Njemačka, preciznije dvojica profesora, Johann Gutzmus i Friedrich Jahn. Oni nisu samo popularizirali, već se smatraju osnivateljima njemačke gimnastike. Osim njihovog rada u Njemačkoj, vrlo je važno za spomenuti da se, ako pričamo o modernoj gimnastici kako danas svi mi znamo, oni se smatraju još i djedom i tatom same gimnastike zbog samog utjecaja koji su imali na cijeli razvitak tog sporta kroz povijest. Friedrich Jahn je zagovarao tezu da su fizička sprema i snaga najvažniji aspekti osiguravanja moćne i snažne države koja neće pasti pod utjecaj neke druge države, pogotovo u to vrijeme kada je Njemačka bila pod opsadom od strane Napoleona.
I on je također zaslužan i za osnivanje i izgradnju prve gimnazije. U ovom smislu za riječ gimnazija se misli na naziv za prostor na otvorenom za vježbanje sa nekolicinom gimnastičkih sprava. Friedrich Jahn je zaslužan i za izum prvih gimnastičkih sprava, od kojih su konj s hvatiljkama, ringovi ili prsanovi i paralelne i horizontalne šipke. Poznato, zar ne? Osim u Njemačkoj, gimnastika se počne razvijati i u skandinavskim zemljama, a najvažnije za spomenuti su Švedska i Danska. U Švedskoj je glavnu ulogu u širenju imao Per Henrik Kling, koji je razvijao svoju verziju gimnastike koja je u stvari bila više individualizirana za svakog pojedinca posebno. Uđenjem svakodnevne rutine vježbanja on je na sebi uvidio kako mu se zdravlje poboljšalo, stoga je to znanje htio prenijeti i na druge. Nakon puno neuspjelih pokušaja, napokon 1813. godine u Štokholmu osniva Centralni gimnastički institut kojim je glavna zadaća bila obuka novih trenera gimnastike. Ling je također zaslužan za osmišljavanje novih gimnastičkih sprava, od kojeg su najbitnije zidne ljestve, koje se danas zato i zovu švedske ljestve, greda i sanduk. U Danskoj je glavnu ulogu u širenju imao Franz, skraćeno od Franciscus Nachtigall, koji je vrlo važan po tome što je uveo u škole diljem Danske program tjelesne edukacije koji se danas zove tjelesna kultura. Također zanimljiva činjenica vezana uz Franca je da je njega upravo na učenje i poduku gimnastike potaknulo to što je pročitao knjigu, odnosno vodič o gimnastici Gymnastik für die Jungen, koju je napisao Johann Gusmunds. Za razliku od Europe, Amerika nije imala neke tradicionalne programe tjelesnog odgoja ili tako nešto slično, jer tada je bila u ranoj fazi kolonizacije od Europljana, stoga dnevna rutina odlaska u polje i razni poljoprivredni radovi u kombinaciji sa lovom i uzgojem stoke je davalo dovoljno fizičke aktivnosti. Nakon Američke revolucije, mnogi utjecajni ljudi, od kojih možemo izdvojiti Thomasa Jeffersona i Benjamina Franklina, javno su hvalili i promicali važnost tjelesne aktivnosti. U to vrijeme javlja se Katarina Becker, koja se fokusirala i smišljala vježbe posebno i samo za žene, na temeljima današnje kalistenike, odnosno osnovnih vježbi, koje su bile prilagođene i tempirane određenoj muzici, toga možemo reći da je to u jednu ruku bila i preteča aerobika kakvog danas znamo. Sve je to sjajno, ali vjerojatno se pitate kako je u stvari došlo do street workouta kako danas poznajemo, punog raznovrsnih vježbi sa vlastnom težinom i raznih elemenata. Za ekspanziju street workouta u Americi najviše su zaslužni zatvorenici. Da, dobro ste čuli, zatvorenici su bili glavni ljudi u promociji ovog sporta u to vrijeme. Vjerojatno se pitate kako su zatvorenici saznali i uopće se počeli baviti time u zatvoru kada su bili u jednostavnoj izolaciji od vanjskog svijeta, pogotovo ako uzmemo u obzir da nisu imali današnju tehnologiju jer je tada internet bio još u svojoj razvojnoj fazi. Odgovor je vrlo jednostavan. Kalistenika se u svojem osnovnom obliku zadržala i postala popularna u zatvoru iz razloga jer u većini zatvora zbog opasnosti od izbijanja nereda nema utega, šipki i ostalih mogućih rekvizita koji mogu biti upotrebljeni kao hladno oružje, tako su zatvorenici bili primorani vježbati samo svojom vlastitom težinom. U jednom zanimljivom intervjuu sa čovjekom koji je proveo preko 20 godina u jednom od najstrože čuvanim zatvora Amerike, kao razlog vježbanja rekao je citat: "How they are scared of you, that is how they perceive you." U prijevodu, većini zatvorenika je bilo u fokusu da u što kraćem vremenskoj razdoblju dobiju na mišićnoj masi i snazi, jer psihološki učinak koji su radili kod drugih kada ih je neko vidio da dižu velike kilaže ili jednostavno da su veliki, ih je činio puno težom metom. U periodu između 1980-ih i 1990-ih američki zatvorenici pri izlasku na slobodu prakticiraju street workout kao jedan od vida socijalizacije među crnim stanovništvom, ali i zbog održavanja zdravlja i fizičke spreme. Oni su se okupljali u svojim četvrtima u New Yorku, gdje je najpoznatiji čuveni Bronx, i tu su širili drugim ljudima ideju u vezi vježbanja i zdravog života. Zanimljiva činjenica koja danas možda nije toliko prisutna je da je u New Yorku među urbanim stanovništvom termin street workout smatran uvrijedljiv i ismijavan zbog toga što se njime u stvari bavili bivši zatvorenici. Oni su transformirali kalisteniku ili ako neke pitate oskvrnuli kalisteniku uvođenjem tih nekih novih vježbi i raznih dinamičkih i statičkih elemenata. Ovo razdoblje razvoja ovog novog pokreta street workouta može se podijeliti u 3 faze. Prva faza je prije YouTube, točnije razdoblje od 1980-ih do 2005. To je razdoblje kada YouTube još nije postojao i street workout je bio poznat samo unutar malih skupina ljudi.
Druga faza je Golden Era ili ti Zlatna era, preciznije to je razdoblje od 2008. do 2012. Zadnja faza je Identity Crisis ili kriza identiteta, točnije razdoblje od 2013. do dana danas još uvijek traje. Zbog naglog širenja našeg sporta dodavali su se stalno neki novi elementi i zbog toga se nije znalo što točno sve spada u street workout, što ne. Također nije pomogla ni činjenica da su se neki govorili da se bave street workoutom, a neki kalistenikom. I nisu se znale jasne razlike između ta dva pojma. A konfuzija je danas isto prisutna. To nisu niti bi ikad trebala biti potpuno dva odvojena termina. Jer street workout kako danas poznajemo je izrastao na temeljima kalistenike, tako da u jednu ruku možemo reći da jedna disciplina drugu nadopunjuje. Dakle, kalistenika je skup bodyweight vježbi, a to smo na početku videa rekli da su tu od davnina. A street workout je izraz koji nastaje tek kada su se te vježbe počele izvoditi u parkovima na ulici i po tome dobiva prvi dio naziva street ili ti ulično vježbanje. And why I came up with the concept as a 24-hour ghetto workout tape is everybody in the hood don't have money to join 24-hour fitness. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. This is real shit right here. So what we did is we created something where we go to each hood around the country and work out with stuff that's in the hood. Like, for instance, a bus stop. We can do one body part on a bus stop, a bumper of a car. Prva street workout zajednica ikad osnovana su bili Rough Ridersi iz 2002. godine. Njihovo djelovanje i nije dugo trajalo, ali poruka je bila jasna. Možeš trenirati vani besplatno i ostvariti sjajnu fizičku spremu pomoću osnovnih vježbi i sprava kao što su gibovi, sklekovi, propadanja i čučnjevi. Oni su čak i 2003. godine izdali svoje kazete pod nazivom Tag Workout, Fitness from the Streets i najpoznatiji članovi tog tima su bili osobe poznate pod nadimkom I-Born i Big G i vjerujem da vam je jasno zašto taj prefiks Big. Drugi tim u povijesti koji je bio oformljen su bili Bartenders iz 2003. godine i oni su se oformili u New Yorku i bili su pod vodstvom dvoje ljudi, to su bili Hasan Yasin, poznati kao Giant, te Dr. G. Jako je značajno spomenuti ih zato što su oni bili prvi ljudi koji su predstavili ovaj novi oblik tjelovježbe street workout na male ekrane pred milijunskom publikom u SAD-u. Not bad. Wow. As you see, it's multi-plane, multi-dimensional work. So what's something that you show us some of your moves, because this is called the Matrix, multi-plane, multi-speed. that's unbelievable. This is unbelievable, dude. You know what? Jako je interesantno se spomenuti da se u to doba razvila interna parola pobrini se da se držiš blizu pravih šipki kako ne bi završio iza onih krivih. U prijevodu, kao što je već spomenuto, bivši zatvorenici su se okupljali i bavili street workoutom kako bi promijenili svoj um i tijelo, ali također kako bi započeli neki novi život i afirmirali se u društvu. Ali zašto baš ulica, odnosno zašto ghetto workout, kao što smo već spomenuli? Pa upravo zato što nisu imali novaca za članarinu, te su šipke i ulica bile jedino što su imali na raspolaganju. Doista sjajna priča i simbolika. Ta 2003. godina je bila godina gdje se dogodila ogromna ekspanzija street workouta kao sporta, razvijaju se novi elementi, statički, dinamički i sve više ljudi se počinje baviti ovim novim načinom tjelovježbe. Hannibal for King, za kojeg vjerujem ste čuli da je jedan od prvih ljudi koji se počeo baviti ovim sportom, je te 2003. godine bio i član Bartendersa, ali tada još nije bio toliko popularan. Godina je 2005. i dolazi do osnivanja jedne od najpoznatijih društvenih mreža na kojoj se evo upravo i mi sad nalazimo, a to je YouTube. Te velik broj ljudi počinje objavljivati razne videe raznih tematika, među kojima je bio i trening, to jest street workout. Možemo u mnogo čemu zapravo biti zahvalni YouTube-u jer je ta mreža omogućila globalno širenje ovog pokreta na sve dijelove svijeta. Taj medij je iskoristio i Hannibal for King, te 2008. izbacuje svoj trening na YouTube-u koji je ubrzo postao jako astronomski viralan, isto kao i on kao osoba. Ljudi iz raznih dijelova svijeta su bili oduševljeni i motivirani onime što su vidjeli. Čudili su se kako je moguće izgledati tako impresivno bez odlaska u teretanu i raditi onako zahtjevne statičke i dinamičke elemente.
Sva ta pitanja su potaknula mnogobrojne ljude da se počnu baviti istom tom disciplinom. Gledali su Hannibala, ali i neke druge uzore poput novoosnovane ekipe Barstarsa i Barbarijana predvođenim legendarnim Zevsa Havelijem, koji je bio veliki zagovaratelj pravilne forme izvođenja street workout vježbi. Sve te ekipe radile su neka lokalna takmičenja gdje su se natjecali jedni protiv drugih kako bi pokazali moć, ali prije svega kako bi privukli još širu masu da upoznaju ovaj novi sport. Health is wealth! Health is wealth! If it's a character, it definitely ain't up to par, man. Let's go, Giant. Great, baby. Great. Great, Giant. Yeah. Great. Yeah. Great. Yeah, that's my move right there. Bring it, baby! Stop talking because you got lips. Oh, shit. I missed that. God damn. Like Jack LaLanne versus Arnold Schwarzenegger. Real talk. Body built by God. Yeah, bro, I know about that. This is real to real, his old movie. S vremenom se ovaj sport počeo globalno širiti i počeli su se izmišljati i različiti statički i dinamički elementi u freestylu, isto kao i različite bodyweight vježbe u set and repsu, dvijema glavnim disciplinama ovog sporta. U zadnje vrijeme je poznata i treća grana, a to je street lifting, koji je dosta sličan powerliftingu, ali sa bazičnim street workout vježbama. Do danas ne postoji jasno određena podjela i javljaju se razne nedoumice oko iste, ali smatramo kako je ovo najracionalnije i najlogičnije rješenje podjele ovog sporta. Važno je spomenuti da je globalna ekspanzija street workouta dovela do toga da se 2011. godine organizira prvo svjetsko prvenstvo u Latviji, državi u kojoj je iste godine utemeljena međunarodna street workout i calisthenics federacija. Natjecatelji su se tamo odmjerili u dvije kategorije, to jest freestyle i power kategoriji. Iako je još relativno mlad sport, street workout zaista ima sjajnu povijest. Inicijalna kalistenika kao takva izmišljena od strane Spartanaca, dopunjena gimnastikom u zapadnoj Europi i u Americi od strane zatvorenika prenijeta na ulicu u vidu street workouta kako bi nam svima nama bio dostupan. Naravno, o ovoj temi se može još puno pričati i puno detaljnije obraditi, odnosno ući u samu srž određenih stvari, no mi smatramo nema tolike potrebe za time kako se ne bi previše odlutalo od glavne teme videa. U ovaj projekt uložili smo puno vremena i truda i smatramo da smo ga veoma kvalitetno odradili i danas prezentirali vama. Tijekom pripreme ove teme stvarno smo oboje uživali i jednostavno nas je iznenadilo koliko sve ima smisla kada se pogleda cijela pozadina stvari i stvarno smo stekli vrlo vrijedno cjeloživotno znanje o povijesti našeg sporta. Činjenica da sve ono što mi danas znamo o street workoutu nije nastalo preko noći tako što je nekome palo na pamet da napraviti par zgibova u park, nego je to sve dio jednog procesa koji od antike drevnih Spartanaca došao u Europu gdje se pomiješao sa gimnastikom i uzeo određene elemente iz nje. Naposljetku, taj miks je kolonizacijom stigao u Ameriku gdje se i transformirao u zasebnu disciplinu kako ga danas poznajemo. Street workout u svoju zajednicu svakim danom prima sve više i više članova i svi će se složiti kada kažemo da ono najbolje tek dolazi.